Dobar dan, dragi gledatelji Kvantosfera YouTube kanala. Evo, ovo je drugi u videu Zoom video poziva koje plasiramo kao video materijal na Kvantosfera YouTube kanalu. I u ovom videu već vjerujem prepoznajete iz ranijih videa našu Lanu. Lana, dobar dan i dobrodošla. Kako si? Super sam, ali zaista sam super. Odlično, baš mi je to drago čuti. Evo, kao što je to sad već na neki način i najavljeno, snimit ćemo video sa nekoliko pitanja u koje ćemo dati odgovore u skladu sa tim. I evo, možemo, without much further ado, reci svoje pitanje. Hit me with music. Ivane, prvo mi reci kako si ti, kako ti teku dani. Evo, ja sam odlično, ovdje je lijepo vrijeme koje taman i da hoćemo ne možemo s ničim kvariti. I evo ga, u smislu organiziranja dobrobiti za svih, snimamo jedan video koji može biti vjerojatno mnogima od koristi. Tako je. Odmah ću krenut, Ivane, sve se zahvaljujući našim razgovorima od prije par dana. Aha. I ovo je klasično naša izjava, prevazilazimo skupe, jel tako? Da, tako je. To je glavni moto. Smo već pričali dokazano. Pa da, to je zato jer u tim trenucima organiziraš svoje percipiranje, to jest ne prepuštaš se nekakvoj reakciji, nekakvoj nagonskoj reakciji, nego organiziraš svoje stanje bivanja u obraćanje pažnje na način da je eventualna neželjena ili stvar ili eventualna životna teškoća je u stvari samo privremena stvar koja je edukativne naravi u kojoj moraš shvatiti kako da prevaziđeš taj trenutak i kako da prevaziđeš sebe, to jest taj kompleksni dio načina razmišljanja i načina osjećanja u tom trenutku. Ali evo, za svaki taj način uvijek znači prethodi neki način razmišljanja za kojim će uvijek neminovno uslijediti način osjećanja, jer ne možemo nešto misliti da istovremeno to ne osjećamo. Tako da u tom trenutku se trebamo podsjetiti šta je naš glavni cilj, šta je naša životna vizija i siguran sam da kad sam sebi čovjek kaže da je ova sad stvar samo privremena i da je ona edukativne naravi, da se pronađe način u kojem to možemo. Nešto se je desilo, nešto se je malo izgubilo video na trenutak, ali nema veze. Uglavnom, znači htio sam reći da se u tom trenutku čovjek prisjeti toga šta je njegov glavni cilj, šta je njegova glavna životna vizija i da si kaže jasno i glasno u svom unutarnjem svijetu da nije ova trenutna situacija koja je sad eventualno problematična ili teška, da nije ona koja ga određuje, nego je ona privremena i u svojstvu nekakve edukacije u smislu toga kako da se prevaziđe taj trenutak, to jest kako da se prevaziđe sebe u tom trenutku, da se nastavi putovati prema ostvarenju svoje životne vizije. Nema dezinformacije. Da. Ajde malo o tome da... Da. Pa evo, na primjer, sad je jedan velika količina informacija se u vezi ove novonastale situacije, u vezi covida, u vezi svega toga putuje kroz razne medije i plasira nam se na razne načine. Sad jednostavno tu se možemo osvrnuti na ono što smo nekad bili pričali u vezi toga šta znači biti precizni razmišljaoci, jel? Precizni razmišljaoc se ne povodi za informacijama, nego se povodi za činjenicama. A kad jednom definira da je nešto činjenica, onda je sljedeće pitanje na koje si čovjek mora odgovoriti je da li je ta činjenica relevantna za putovanje prema ostvarenju moje životne vizije ili mog cilja, jel? Tako da u kontekstu u kontekstu takvog obilnog broja informacija koji dolazi, jednostavno čovjek ne može jasno definirati šta su informacije, a šta su činjenice.
I onda u kontekstu toga analitički um jednostavno traži kvalitetno rješenje i analitički um još zovemo kritički um. A sad kad u trenutku kada taj kritički ili analitički um ne uspije naći kvalitetno rješenje, on jednostavno dolazi do nečega što zovemo moždana preumorenost, to jest decision making fatigue, i onda nakon toga više nemaš više, određena osoba nema više dovoljno kvalitetnih informacija, to jest činjenice koje su postale činjenice da donese kvalitetne odluke, i onda svako daljnje analiziranje u stvari se pretvara u frustraciju i u nemogućnost konkretiziranja, stvaranja zaključka. Jel? A sad u kontekstu takvog velikog broja informacija kojima su ljudi obasipani u ovom trenutku, kvalitetnije je nemati dezinformaciju. Znači, jer ako gledaš medije, možda možeš imati informaciju, a možeš možda imati dezinformaciju. A ako ne gledaš medije, jel, onda barem si u plusu u onom smislu u kojem nemaš dezinformaciju. Jel? Tako da je u smislu nekakvog organiziranja vlastite unutarnje mirnoće je možda za neke ljude u nekim trenucima bolje jednostavno niti nemati tu dezinformaciju. Jel? Eto. Da, najvažnije da drži tu unutarnju mirnoću. Apsolutno, jer šta se u principu dešava, mislim da si mi bila poslala u nekoj poruci jedno pitanje tipa kako se organizirati usmjeravanje prema obilju u vrijeme ekonomske krize, jel? Čini mi se da je tako nešto bilo pitanje. Pa sad šta je u stvari ekonomska kriza? Ekonomska kriza u principu je opet nekakva vrsta percepcije većeg broja ljudi, jel? Jer veći broj ljudi raspolaže sa svojim alatom načina razmišljanja, sa svojim alatom načina osjećanja, i tu je na svijetu ima, ne znam, preko 7 milijardi ili 300 milijuna ljudi koji svako sa svojim načinom razmišljanja i načinom osjećanja organizira svoju osobnu realnost, jel? I onda ta aritmetička sredina svih tih osobnih realnosti dovodi do nekakvog stanja bivanja u ovom određenom timelineu u kojem se nalazi sad planeta Zemlja, jel tako, da je situacija pretežno takva, ajmo reći, pod navodnicima, neželjena, jel? Kažemo, to je opet stvar percepcije, jer svako je u stanju odustati od reakcije i povesti se za tim šta je to što želi ostvariti, šta je to što želi stvoriti i koji je to glavni životni cilj, glavna životna vizija prema kojoj želi ići. I ako se određena osoba podsjeća dovoljno frekventno na to i ako pazi da način razmišljanja ne bude prepušten nemiru i panici, siguran sam da je svako u datom trenutku u mogućnosti da stvori zadovoljavajući način kontroliranja takvog načina razmišljanja i načina osjećanja, i da se u sadašnjem trenutku da primijeti da je počeo stvarati, a da nije više isključivo u nekakvoj fazi reakcije, znači homo sapiens na razini reaktora, tako da sve ostale nekakvi energetski impulsi koji su u stvari energija na nekoj frekvenciji, svaka frekvencija nosi informaciju i onda prema toj informaciji kada je čovjek vječito u reakciji ne može dosegnuti onaj svoj unutarnji mir, jer je to reakcija na nekakve energije koje nije on svjesno i namjerno krenuo stvarati. Znači ne stvaraju mu konkretno u tom kontekstu neku satisfakciju, neku mirnoću, jel? Potpuno razumijem tek od jučer o čemu govoriš, jer sam jučer uspjela, nakon što me šoralo danima, kako se treba panika nemir, uspjela sam se, ože treba fokusirati na unutarnju noću i vidjela sam kako mi se mijenja zapravo model života. Iz toga, i evo stvarno puno hvala, i znaš što sam jučer rekao, da ljudi se zapravo smo nevidni dok mi ne vidimo.
taj drugi način, novi model koji se preslaguje, je li tako? Pa to je da, trebamo u stvari, ako krenemo od postave da je prisustvo na ovoj planeti i ovaj život je u stvari unutar ovog svemira koji je u stvari samo prema definiciji zakona privlačnosti u stvari samo prilagođavajući sustav koji u stvari ne odgovara na ono što mi želimo, nego odgovara na ono što mi jesmo. To je velika razlika koju možda neki ljudi ne razumiju. Poanta je u tome da ti način razmišljanja i način osjećanja organizira tvoje stanje bivanja. I tvoje stanje bivanja je nešto, jedno stanje iz kojeg postupaš. I ako je tvoj način razmišljanja i osjećanja tebe doveo do nemira, onda šta god ti radiš, kuhaš kavu, voziš se u automobilu, razgovaraš s ljudima, svima tamo, ti postupaš iz stanja nemira. Jel? Ali ako si ti prethodno, recimo, zastala u kratku meditaciju u kojoj si obratila pažnju na disanje, jer disanje će te neminovno usidriti u sadašnjem trenutku i disanje će te dovesti u um i tijelo jednu određenu razinu mirnoće iz koje ćeš početi postupati u skladu sa svojim glavnim ciljem i to neće biti prepušteno nekakvoj paničnoj reakciji, nego je jednostavno, to je znači oblik namjernog stvaranja u kojem ću ja zauzdati te energije, u kojem ću ih ja oblikovati, u kojem ću ih ja kreirati do razine u kojoj ja to budem u stanju osjećati na način kako je zadovoljavajuće. Jer osjećaji su u stvari jedna vrsta univerzalnog mjernog instrumenta koji ti govore gdje si, jel? Pričali smo o tome kako je u stvari, šta je u stvari ekonomska kriza. Ekonomska kriza je u principu percepcija većeg broja ljudi koji vibrira, to jest koji egzistira na energiji nedostatka, manjka, straha i na energiji nemanja dovoljnog obilja, barem ne u onoj mjeri kojoj bi željeli, jel tako? I sad u kojoj mjeri je aritmetička sredina svih tih energija, broja ljudi na planeti se može uskladiti sa kvalitetnim načinom razmišljanja, znači sa prosperitetnim načinom razmišljanja, sa načinom razmišljanja u kojoj se ne prepuštaju reakcijama, nego su svjesni, namjerni i prisutni u trenutku odabira svojih misli. Znači, u prvom redu jako je važno paziti o tome šta mislimo, jer će zatim slijediti nekakav način osjećanja. Te dvije stvari, znači način razmišljanja i način osjećanja, će stvoriti neku osobnost i ta osobnost će stvarati osobnu realnost tog pojedinca. Znači, ono što je poželjno, da što veći broj ljudi u stvari organizira svoju realnost kroz alate koji uključuju disanje, kroz alate koji uključuju meditiranje i kroz alate koji na taj način putem svjesnog, namjernog i proračunatog usmjeravanja organiziraju stanje bivanja u nešto što je u skladu sa njihovom namjerom, sa njihovim životnim ciljem, jer će to dovoditi do razine osjećanja koja je zadovoljavajuća za njih, jel tako? Tako da osjećaji su kao jedna vrsta unimera. Unimer je skraćenica unimera je univerzalni mjerni instrument. A u kontekstu naših tijela osjećaji su ono što nam daje do znanja ono gdje smo. Da li smo na kvalitetnoj ili željenoj razini koja nas usmjerava, organizira i vodi prema našem glavnom cilju ili prema našoj životnoj viziji. Znači, to naravno podrazumijeva da pojedinac ima organiziran svoj glavni cilj i organiziranu svoju životnu viziju, koju je, evo, naglašavam po ne znam koji puta, vrlo poželjno imati zapisanu, jer je to onda je taj dio nešto u kojem, trenutak u kojem se čovjek susreće sa nekakvom životnom poteškoćom, ili sa eventualnim neželjenim emocijama, je u stvari onaj trenutak u kojem si kaže čovjek da, ovo je samo privremeno,
ovo je u stvari tu da nešto naučim i kad naučim kako da prevaziđem ovaj trenutak, to jest kako da prevaziđem sebe u ovom trenutku, dalje ću se nastaviti gibati prema svom cilju, to jest prema svojoj životnoj viziji. Tako da čim veći broj ljudi je u stanju, a to je u stvari i glavna namjera Kvantosfera YouTube kanala, zato je kanal i osnovan, da se ljudi nauče tim načinima razmišljanja, načinima osjećanja i takvoj vrsti percepcije u kojoj mogu sa što je više moguće entuzijazma, jasne namjere i entuzijazma i ajmo reći pozitivne svjetlosti uticati na ljude oko sebe. Jer to je ta dobra volja i taj način pozitivnog razmišljanja i pozitivnog osjećanja, to je zarazno. To je zarazno, kao što je zarazan osmijeh, recimo. Kad se neko smije i dođeš u društvo nekoga ko se smije, odmah te obuzmu dobre energije, dobre frekvencije i počneš se i ti smijati. A kad dođeš blizu nekoga ko ima pokislu natmurenu facu, odmah se boriš s nečim da se odupreš toj inerciji, jel tako? Tako da što veći broj ljudi ovlada načinom razmišljanja, istovremeno će ovladati načinom osjećanja, a to predstavlja, znači, ovladat će proizvodnjom svoje biokemije. I kad ovlada čovjek sa proizvodnjom svoje unutarnje kemije, može organizirati stanja bivanja koja ni u kom slučaju se neće moći nazvati krizom, bilo ekonomskom ili drugačijom. Tako da je Što znači da mi Molim? Što znači da mi pojedinci, nas uopće ne mora doticati nekakva kolektivna kriza u smislu naše... Ne, kad čovjek organizira svoj kvalitetan način razmišljanja, svoj kvalitetni način osjećanja, on se utunira u jedan drugi timeline. To je vrlo apstraktno za objasniti. I možda nekoliko ljudi to dovoljno kvalitetno i dobro razumije, ali evo, zato smo tu, zato razgovaramo i zato određene stvari objašnjavamo. Ti stvaraš, ti kad organiziraš svoj način razmišljanja i svoj način osjećanja, to jest čvrsto vladaš sa kontrolom te energije koja čini tvoju osobnost, ti odabireš jedan svoj vlastiti timeline u kojem su stvari koje se dešavaju na puno boljem i zadovoljavajućem nivou nego kad se priključuješ određenom broju ljudi koji promatra stvari kroz naočale reagiranja, to jest kroz nekakve negativne percepcije koje uglavnom uključuju zabrinutost i zamjeranje. Odustati od zabrinutosti i odustati od zamjeranja su možda dva vrlo važna koraka, da ne kažem i možda najvažnija koraka koja treba na kvalitetan način razumjeti. Jel? Tako je. I izbjegavati one news feed kao hranjenje hrana tog kolektivnog, tuniraš se u svoj timeline. Ok, Ivan, idem se utunirati dalje u svoj timeline. Ne vraćam se na staro i idemo i nešto je jako uzbudljivalo putovanje. Kad vidiš šta ti se sve zapravo sprema u pozitivnom obliku, kad stvarno radiš na sebi, ali to je zaista jedno uzbudljivo i lijepo putovanje. Evo, stvarno mogu... Slažem se i napomenuo bih da je kao jedna misao vodilja kroz dan, da se čovjek zapita više puta kroz dan šta ja to promatram. Bilo unutar svoga uma, u svom unutarnjem svijetu ili u svom vanjskom svijetu. Da li dovoljno često promatram ljubav i ljepotu u svom životu? Jer ako se organiziraš i usmjeravaš na promatranju ljubavi i ljepote u svom životu, tada će misli zabrinutosti i misli zamjeranja biti negdje drugdje, a neće biti dio energije koja organizira tvoje stanje bivanja i tvoje stanje postojanja, a u skladu s tim uticati na ljude s kojima dolaziš u kontakt i činiti njih rađe da se nasmiju nego da stvore zabrinuti izraz lica. Ako je to sve za danas, onda bi pozdravio sve naše drage gledatelje Kvantosfera YouTube kanala.
Nadam se da vam je ovaj sadržaj bio koristan. Ako jeste, subscribe-ajte, lajkajte, uključite i ono malo zvonce koje će vas obavijestiti o tome kad je došao novi video koji na neki način može usmjeravati vas i svih drugih prema dobrobiti za svih. Za sada svima lijepi pozdrav, peace and love i dobrobit za svih. Hvala lijepo i doviđenja. Bak!